povodom pravoslavnog Božića, Raiffeisen banka uručila je donaciju u iznosu od 5000 konvertibilnih maraka vrtiću Lepa Radić iz Gradiške. Već tradicionalno sredstva namijenjena kupovini čestitke za naše klijente usmjeravamo u donacije različitim udruženjima čija namjena je unapređenje životnih uslova u kojima borave djeca i osobe sa posebnim potrebama, a što je u skladu sa strategijom održivosti banke. Hvala Raiffeisen banci na donaciji od 5000 konvertibilnih maraka. Hvala vam što mislite i što podržavate i investirate u naše mališane. Samo u ovoj godini, povodom vjerskih i novogodišnjih praznika, Raiffeisen banka podržala je 4 organizacije i jedan vrtić, te za ovu namjenu izdvojila ukupno 40.000 konvertibilnih maraka.